Kao najmlađa mjesna zajednica imamo dosta planova za naredno razdoblje, ali te planove možemo realizirati samo zajedničkim snagama, jer samo zajedništvom i slogom mogu učiniti velike stvari. Dugo smo tražili svoj identitet, da se zove Bri, da se mi možemo zvati Brižani. Sad kad imamo identitet, idemo zajedno od našega Briga učiniti mjesto ugodnog boravka i življenja. Zahvaljujem vam se na pozornosti i želim vam svima ugodan ostatak večera. Poštovani dragi prijatelji, evo ja vas sve pozdravljam u ime našega samostana, u ime fratara i časnih sestara koji ovdje žive i djeluju, i čestitam vam na ovoj lijepoj večeri. Čestitam organizatorima što vas je okupio, jer nam je potrebno uistinu ovako lijepih druženja. Posebno mi je drago da je puno mladih. To je znak da su svi prepoznali kolika je vrijednost i važnost ovoga mjesta i ovoga prostora na kojemu se nalazimo ovdje između naše crkve i naše gimnazije. Ovo je naš prostor i svi smo uistinu odgovorni za nj i potrebno je da zajedničkim radom i suradnjom izgrađujemo ga i činimo da uvijek bude barem ovako lijepo. Evo, ja se nadam da će ovo postati tradicionalno okupljanje, mjesto susreta, ali i mjesto nekih novih i dobrih ideja koje će biti na dobrobit sviju nas. Pisna sanina, drž se dalje i bukane.